Ako bi te netko prebacio iz tvoje lijepe, udobne kuće na sam vrh Mount Everesta, stvari bi ti vrlo brzo krenule po zlu. Zamisli da sjediš u svojoj omiljenoj stolici, mirno uživaš, kad se odjednom nađeš kako padaš i toneš u ledeni snijeg na vrhu Everesta, gdje preživljavanje nije samo teško. To je gotovo nemoguće. Tamo gore temperature mogu pasti do jezivih -40 stupnjeva Fahrenheita, a rijedak zrak može u trenu uzrokovati visinsku bolest. Tvoje tijelo bi počelo otkazivati, prsti na rukama i nogama mogli bi se smrznuti kao ledenice, a mozak bi ti se zamutio kako nastupa hipoksija. U samo nekoliko minuta tvoj udoban život bi postao daleka uspomena, zamijenjena surovom stvarnošću planine koja nema nimalo suosjećanja. Ali nije samo vrh Everesta taj koji te može dokrajčiti. Kao što će ti pokazati neke zaista tragične priče, opasnosti počinju već na samom dnu planine. Današnja epizoda pokriva smrtonosne lavine, kobne padove i očajničke borbe za preživljavanje, dok razmatramo sve načine na koje te Everest može ubiti. Kao i uvijek, preporučuje se diskrecija gledatelja. Ako ste poput mene, boravak na otvorenom je mjesto gdje se najbolje osjećam, iako me nećete vidjeti kako pokušavam osvojiti Everest. Ali ponekad mi ni boravak u prirodi nije dovoljan da se nosim sa stresom. Život je težak i ponekad nam svima treba netko s kim možemo razgovarati. Sigurno mjesto gdje možemo podijeliti svoje misli, emocije i brige bez straha od osuđivanja. Tu na scenu stupa terapija. To je snažan alat za osobni rast, rješavanje problema i emocionalnu dobrobit. Ako ste se ikada osjećali pod stresom, preopterećeno ili zaglavljeno, terapija vam može pomoći da sagledate stvari iz novih perspektiva i nauči vas tehnikama za bolje upravljanje emocijama. Ovaj video sponzorira BetterHelp, platforma čija je misija učiniti terapiju lakšom i dostupnijom. Uz BetterHelp možete biti povezani s licenciranim terapeutom u samo 48 sati. Dobivate fleksibilnost video, telefonskih ili chat sesija uživo, kao i mogućnost slanja poruka svom terapeutu u bilo kojem trenutku. Osim toga, ako se ne povežete s prvim terapeutom, prelazak na drugog je jednostavan. S tisućama dostupnih terapeuta i ocjenom 4,5 zvjezdica na Trustpilotu, BetterHelp je usluga koju možete vjerovati. Ako imate poteškoća i mislite da bi vam terapija pomogla, kliknite na poveznicu u opisu ili posjetite betterhelp.com/extreme i ostvarite 10% popusta na prvi mjesec terapije. Vratimo se na Everest. Divlja avantura do vrha svijeta započinje letom koji testira žirce, iz Katmandua do sela Lukla, koje se nalazi na 9383 stope iznad razine mora. Ova surova, mala ispostava je polazišna točka za Everest, gdje oko 40.000 planinara svake godine kreće na put prema baznom kampu. To je 12-dnevno pješačenje koje zahtijeva izdržljivost i čvrstinu, dok se penjači probijaju strmim stazama, rijetkim zrakom i ledenim noćima, stižući do baznog kampa 8. dana, prije nego što se 9. dana počnu spuštati natrag. Ovu sam turu prošao u ožujku 2024. godine i nisam imao pojma da ova iscrpljujuća avantura svake godine odnese oko 3 do 5 života. Neki izvještaji sugeriraju čak i veći broj, do 15. Iako je to samo 0,03% od ukupno 40.000 ljudi, brojevi nisu bitni. Životi su bitni. Imaj na umu, još nismo ni počeli zapravo penjati Mount Everest. Još uvijek smo na dnu planine. 2015. bila je jedna od najsmrtonosnijih godina u baznom kampu na Mount Everestu. Nakon tragične sezone 2014. kada se srušio Serak i odnio živote 16 penjača, od kojih je većina bila lokalni vodiči, svi su mislili da će 2015. biti godina povratka, kako bi se nadoknadile izgubljene nade iz prethodne sezone. Dakle, entuzijazam unutar planinarske zajednice bio je na vrhuncu, a penjači su bili odlučni ponovno osvojiti Everest, bez obzira na rizike. Dana 25. travnja bazni kamp bio je prepun s gotovo 1000 penjača. Neki su se privikalali na nadmorsku visinu za svoj veliki pokušaj osvajanja vrha, dok su drugi bili tamo samo dan ili dva prije povratka. Među ovom gomilom 400 penjača dolazilo je iz drugih zemalja, uključujući i dvojicu britanskih planinara, Alexa Schneidera i Sama Shapata, koji su bili jednako uzbuđeni kao i svi ostali. Ali baš kad se činilo da je sezona spremna za veliku avanturu, strašan potres jačine 7,8 pogodio je Nepal i okolne zemlje. Iako je epicentar bio 140 milja od Everesta, izazvao je niz lavina na planini koje su se sručile na bazni kamp.
Alex, Sam i ostatak njihove grupe bili su u svojim šatorima kad je tlo iznenada počelo silovito podrhtavati. Prije nego što su uspjeli shvatiti što se događa, njihov vodič je iz sve glasa vikao da izađu i uzmu svoje cepine. Izletjeli su van, jedva se držeći na nogama i zatekli prizor kao iz noćne mora. Dok im je tlo još uvijek podrhtavalo pod nogama, podigli su pogled i ugledali golem zid snijega koji je jurio ravno prema njima. Obuzeo ih je panični strah dok su očajnički trčali tražeći zakon. Ali prije nego što su uspjeli krenuti, nalet vjetra ih je oborio na tlo i razbacao grupu. Nekako je dvojac uspio ustati i dopuzati iza šatora, zabijajući svoje cepine duboko u snijeg kako bi se učvrstili. Sreća je tog dana očito bila na njihovoj strani, jer su obojica preživjela smrtonosnu lavinu. Međutim, to nije bio slučaj za sve ostale u blizini. Gotovo 22 osobe postale su žrtve kaosa, bilo da su bile zgnječene ili zatrpane pod snijegom, dok je još 61 osoba zadobila teške ozljede. Incident se dogodio u baznom kampu, dovoljno blizu da spasivački helikopteri mogu brzo doletjeti i spasiti neke živote prije nego što se situacija dodatno pogoršala. Ipak nisu uspjeli spasiti sve. Taj potres, zajedno sa svojim naknadnim podrhtavanjima, odnio je ukupno 8962 života u Nepalu, Kini, Indiji i Bangladešu. Ali ako misliš da su ove lavine i nestabilno vrijeme jedini razlozi zašto ne bi trebao biti u baznom kampu Everesta, varaš se. Život tamo gore je sve samo nenormalan, čak i kad je vrijeme dobro. Ekstremna nadmorska visina je samo jedan dio toga. Zanemareno pitanje je higijena. Kroz godine Mount Everest je dobio neke lude nadimke, a jedan od najgorih je najviša deponija smeća na svijetu. Stručnjaci vjeruju da se na samoj planini nalazi oko 50 tona otpada. A ako mislite da je to loše, bazni kamp na Mount Everestu izbaci nevjerojatnih 75 tona smeća svake sezone, uključujući čak 21,5 tona ljudskog izmeta. Zbog tih ledenih temperatura, taj otpad se ne razgrađuje prirodnim putem, pa doslovno možete vidjeti ljudski izmet razbacan po kamenitom snježnom tlu. I to je uz dodatak 240.000 litara urina, koje su penjači izravno izlili na ledenjake u blizini baznog kampa. Iako su vlasti pokušale pooštriti kontrolu strogim pravilima za penjače, sve veći broj posjetitelja svake godine samo pogoršava nered. Kada te higijenske probleme pomiješate s visinskom bolešću i tim ekstremnim temperaturama, dobijete okruženje u kojem je preživjeti zaista brutalno. Penjači se često bore s gastrointestinalnim bakterijama, mučninom i drugim neugodnim bolestima, dok se u kampovima pokušavaju priviknuti na visinu. Za većinu prosječnih penjača, avantura na Everest obično završava u baznom kampu. Samo najiskusniji i najodvažniji planinari usuđuju se nastaviti dalje i pokušati osvojiti vrh. Od 40.000 posjetitelja koji svake godine hrle na planinu, samo oko 800 pokušava otići dalje od baznog kampa i dosegnuti najviši vrh na svijetu. Ali za razliku od 95% uspješnosti dolaska do baznog kampa, šanse za osvajanje vrha drastično padaju. Gledate u otprilike 57% šanse da dosegnete vrh, a najmanje 1% penjača se ne vrati. Nevjerojatno je pomisliti da, iako je više ljudi u posljednjim godinama uspješno osvojilo Everest, stopa smrtnosti je ostala na 1% još od prvog uspona 1953. godine. Dakle, što se događa ako ste jedan od onih hrabrih koji odluče pokušati? Koje opasnosti biste trebali očekivati? Prva smrtonosna zona na koju ćete naići je Khumbu ledopad. Ovo područje je zloglasno po svojim pomičnim ledenim slapovima, golemim ledenjačkim pukotinama i nestabilnim ledenim blokovima. To je u biti mjesto gdje se svakog trena može pokrenuti nekoliko lavina. Smješteni na otprilike 5500 metara odmah iznad baznog kampa, oslanjali biste se na ljestve i užad kako biste prošli kroz opasni teren. Ali s nepredvidivom površinom i oštrim ledenim formacijama, te ljestve mogu skliznuti, a užad može puknuti. To bi moglo dovesti do smrtonosnih padova. A ako padnete s Everesta, vjerojatno već znate posljedice. To je bila sudbina vrlo talentiranog ruskog planinara Alekseja Bolotola u svibnju 2013. godine. Njegova priča obuhvaća neumoljivu ambiciju, vrhunce postignuća i na kraju visoku cijenu nepromišljene avanture. Rođen 20. siječnja 1963. Aleksej Bolotov nije samo osvajao planine, već je redefinirao što znači biti planinar. Počeo je skromno,
penjući se na vrhove u Kirgistanu poput Čantengrija i Pika pobjede, ali nije mu trebalo dugo da proslavi se kao jedan od najjačih visokogorskih penjača. Godine 1997. Aleksej je postavio novu rutu na zapadnom licu Makalua, osvojivši najvišu planinarsku nagradu Zlatni cepin. Već sljedeće godine prvi put se popeo na Everest, a 1999. još jedno nagrađivano penjanje na Talaj Sagar učvrstilo je njegov status legende u svijetu penjanja. Ruska federacija mu je čak dodijelila orden za hrabrost i medalju za služenje domovini za njegovu predanost. Godine 2001. Aleksej je ostvario prvi uspon na Loce Mital, koji je tada bio najviši neosvojeni vrh na svijetu. Do 2002. godine Aleksej se vratio na Everest, ovaj put bez dodatnog kisika. Godine 2004. njegove su vještine ponovno prepoznate drugom prestižnom nagradom. Nakon pionirskog uspona na pravo sjeverno lice Janua, što se smatralo izuzetno tehnički zahtjevnim izazovom, ali Aleksej nikada nije bio netko tko bi se povukao i samo gledao svoje trofeje. Nakon što je osvojio divove poput K2 Annapurne i Manaslua, Aleksej je po treći put usmjerio pogled prema Everestu. Međutim, ovo nije bio običan uspon. Aleksej je s partnerom za penjanje Denisom Arupkom namjeravao otvoriti novu, nepropenjanu rutu na opasnom južnom jugozapadnom licu. Planiraju penjati u alpskom stilu, minimalističkom i visokorizičnom pristupu gdje se penjači oslanjaju isključivo na ono što nose sa sobom. Nema unaprijed postavljenih kampova, nema dodatnog kisika i nema pomoći od visokogorskih nosača. Kreću se lagano i brzo, noseći sve što im treba za uspon na svojim leđima. Ovaj stil zahtijeva brzo donošenje odluka i potpunu samodostatnost, a često znači i jedan neprekidan uspon do vrha. Smatra se najčišćim oblikom alpinizma jer ostavlja najmanji utjecaj na okoliš, ali nosi puno veće rizike zbog ograničenih zaliha. Imate vrlo malo prostora za pogreške, nema mogućnosti za nadopunu zaliha ili pomoć na planini. Aleksej je znao za rizike i pripremio se za njih u skladu s tim. Proveo je tjedne aklimatizirajući se i planirajući svaki detalj. Kad je bio samo dan udaljen od pokušaja osvajanja vrha, promatrao Everest s odlučnošću. Dana 15. svibnja, dok se spuštao niz strmu dionicu neposredno iznad smrtonosnog ledenog slapa Kumbu, dogodila se katastrofa. Njegovo se uže zakačilo za oštru stijenu, nategnuto se izlizalo i puklo, što ga je bacilo u iznenadan pad od gotovo 300 metara. U samo nekoliko sekundi, njegov uspon i njegov život bili su gotovi. Tragedija koju nitko nije mogao predvidjeti. Spasilačkim timovima je trebalo gotovo cijeli dan da pronađu njegovo tijelo, koje su vratili u Katmandu nakon što je Aleksej već platio najveću cijenu za rizike kojima nije mogao odoljeti. Ledopad Kumbu proteže se oko 600 metara intenzivnog tehničkog penjanja koje vas vodi ravno u široku ledenjačku dolinu poznatu kao Zapadni Subodijem. Ovaj nestvaran, zadivljujući krajolik djeluje kao da ste zakoračili u golemu zdjelastu prostranstvo beskonačnog snijega, dok se Everest uzdiže iznad vas. Pogledi su zadivljujući, uz izuzetno mirnu atmosferu. Nije ni čudo što ga zovu dolina tišine. Pomislili biste da će nakon napornog uspona kroz ledopad Kumbu ovo snježno, stabilno polje napokon pružiti toliko potrebno olakšanje. Ali za suhog, bezvjetrovitog dana, zapadni Kum može biti jedan od najtežih izazova Everesta. Sa svojim oblikom zdjele, ova dolina zarobljava sunčevu svjetlost poput solarne pećnice, pretvarajući je u zamku nesnosne vrućine. Kad sunce sja i nema vjetra, dnevne temperature mogu narasti i do oko 35 stupnjeva Celzijevih. Već istrpljen od brutalnog uspona kroz Kumbu, suočavaš se s pravom opasnošću od ozbiljne dehidracije. A kada se tome pridruži stalno prisutna visinska bolest, ova vrućina može te dovesti do ruba, ponekad s kobnim posljedicama. Krećući se kroz zapadni Kum, doći ćeš do kampa 1, na otprilike 6065 metara nadmorske visine. Ova lokacija je ključna za aklimatizaciju, gdje se penjači odmaraju, rehidriraju i pripremaju za sljedeći dio puta. Iako se u kampu 1 ne događa toliko nesreća kao na nekim višim ili nižim dijelovima planine, lako je procijeniti koliko će daljnji uspon biti naporan i krenuti prebrzo. Zato se penjačima snažno preporučuje da barem provedu cijelu noć u kampu 1, kako bi njihova tijela imala vremena za pravilnu aklimatizaciju prije nastavka uspona. Područje se nalazi na lavinskim putanjama s Everesta i susjednog vrha, Nuptsi,
koji mogu poslati snježne lavine sve do baznog kampa. Topli dani u zapadnom CVM-u također mogu otopiti led, što dovodi do nestabilnih snježnih mostova ili ledenih formacija koje se mogu urušiti pod nogama. Masivne pukotine u blizini kampa 1 također se mogu iznenada pomaknuti i otvoriti, progutati opremu ili još gore, penjače koji možda neće primijetiti skrivene opasnosti. Jedan od najvećih izazova u kampu 1 je njegov položaj. Ako se penjač razboli ili mu je potrebna hitna pomoć, povratak u bazni kamp nije brz ni jednostavan izbor, jer se morate ponovno vratiti kroz ledeni slap Kumbu. Mnogi penjači kojima je potreban oporavak ostaju u kampu 1 na početnom odmoru i upuštaju se u rizičan silazak natrag u bazni kamp uz pomoć samo ako je to nužno. Iz kampa 1 slijedit ćete rutu kroz zapadni CVM do kampa 2 koji se nalazi na otprilike 21.300 stopa nadmorske visine. Taj kamp također nazivaju napredni bazni kamp, jer služi kao glavno logističko središte prije nego što krenete na najteže dijelove planine. Teren ovdje nije previše tehnički zahtjevan, ali nemojte se opustiti. Ovdje planina počinje pokazivati svoje pravo lice. Kako se približavate kampu 2, provest ćete dovoljno vremena iznad 18.000 stopa da rizik od plućnog i cerebralnog edema počne rasti. Plućni edem na velikoj nadmorskoj visini ili HAPE je po život opasno stanje u kojem se tekućina nakuplja u plućima, otežavajući apsorpciju kisika i uzrokujući snažno otežano disanje, umor i zagušenje u prsima. Kako se penjači uspinju više, posebno nakon duljeg boravka iznad 18.000 stopa, simptomi HAPA mogu se brzo pogoršati, ostavljajući penjače bez daha, čak i u mirolenju. Slično tome, cerebralni edem na velikoj nadmorskoj visini, ili HASE, je stanje u kojem se tekućina nakuplja oko mozga. To može uzrokovati potpuni kaos u vašem umu, izazivajući zbunjenost, glavobolje, vrtoglavicu i ozbiljan pad koordinacije. Ako se ne spustite brzo, HC može dovesti do teških halucinacija, gubitka svijesti ili još gore, smrti. Jednostavno rečeno, jedan od najočitijih znakova da HC počinje je kada počnete gubiti doticaj sa stvarnošću. To se dogodilo australskom planinaru Lincolnu Hallu, koji je razvio visinski cerebralni edem na povratku s vrha. 25. svibnja 2006. godine, na zapanjujućoj visini od 8598 metara, Lincoln je počeo osjećati kako se simptomi pojavljuju i stvari su se brzo pogoršale. U vrlo kratkom vremenu izgubio je osjećaj za smjer i postajao sve tvrdoglaviji i dezorijentiraniji, sve se više oslanjajući na šerpa vodiče oko sebe. Ali na takvim visinama njihova sposobnost da mu pomognu bila je ograničena i na kraju su morali dati prednost vlastitoj sigurnosti, ostavljajući ga da se sam suoči s planinom. Proglašen je mrtvim, a ta potresna vijest prenesena je njegovim prijateljima i obitelji. Bili su shrvani i šokirani. Upravo kad su počeli shvaćati vijest i tugovati, primili su poziv. Američki planinar Daniel Lee Mazer, koji je vodio drugu grupu penjača, pronašao ga je živog gotovo 12 sati nakon što je bio ostavljen. Do tada je bio u jeku teških halucinacija i bio je uvjeren da plovi na brodu umjesto da je zaglavljen na planini. U jednom trenutku čak je zgrabio jednu od radiostanica spasivačkog tima i počeo koordinirati vlastito spašavanje, potpuno nesvjestan da je misija zapravo bila za njega. U jednom intervjuu Daniel je podijelio nevjerojatne detalje o Lincolnovom nepredvidivom ponašanju tijekom spasilačke operacije. Te halucinacije mogu prevariti penjače da povjeruju kako su još uvijek sposobni dosegnuti vrh i sigurno se spustiti, iako je njihovo stanje daleko od zadovoljavajućeg. To znači da, čak i ako se osjećate dobro na Everestu, to ne znači nužno da ste u redu. To bi mogao biti samo vaš mozak koji vas vara, obmanjujući vas lažnim osjećajem sigurnosti, dok vas zapravo gura sve bliže smrtonosnoj zamci. Kako bi se nosili s tim, stručnjaci preporučuju da penjači vrlo pomno prate brzinu svog uspona. Ako se krećete brzinom od otprilike sat do sat i pol, na svakih 100 metara u dobrom ste stanju. Ali ako ste sporiji od toga, to je znak da nešto nije u redu s vašim tijelom i vaše šanse da sigurno dođete do vrha i vratite se s planine znatno su manje, čak i ako još ne osjećate očite simptome. Međutim, kada je vrh na vidiku, penjači često zanemaruju ovaj ključni savjet. Put od kampa 2 do kampa 3 jedan je od najopasnijih dijelova na Everestu. Između ova dva kampa morat ćete savladati nevjerojatni ledeni zid visok 1125 metara, poznat kao Hlotčijeva stijena.
Ova strma prepreka dobila je ime po četvrtom najvišem vrhu na svijetu, koji se nalazi odmah pored Everesta, a zove se El Hoce. Penjači koji ciljaju i na Everest i na Hoce koriste istu rutu kroz Kumbu, ledeni slap, a zatim se uspinju prema zapadnom Cvumu prije nego što se suoče s ovom ledenom stijenom. Kada dođete do trećeg kampa, na vrhu Hoceove stijene, penjači koji idu prema Everestu skreću lijevo, prema južnom sedlu, dok oni koji ciljaju na Hoce nastavljaju ravno uz Hoceovu stijenu, slijedeći zasadnu stazu prema Hoceovom kuluaru i na kraju prema vrhu. Međutim, uspon uz nazubljenu Hoceovu stijenu nije jednostavan zadatak. Njegov strmi uspon može doseći brutalni kut od 40 do 50 stupnjeva, a povremeno se pojavljuju i zastrašujuće izbočine od čak 80 stupnjeva. Visokogorske šerpe i glavni penjači postavit će fiksno uže duž ovog ledenog uspona. Ali na vama je da uspostavite čvrst ritam postavljanjem stopala i povlačenjem uz pomoć svojih usponača. Ovo postaje još teže za nosače koji vuku teške terete. Jedan mali krivi korak i mogli biste se naći kako padate kilometrima niz neumoljivi snijeg ispod vas. Šerpe su itekako upoznate s tim rizicima i potpuno su spremne nositi se s njima. Međutim, ako Everest odluči da vas sruši, nije važno koliko ste iskusni. Dana 19. svibnja 2016. godine, 25-godišnji visokogorski nosač, Ang Ferba Sherpa, vodio je tim od 7 ljudi za Arun Treks and Expeditions na ekspediciji za indijske vojnike na vrh planine Lhotse. Ung je već 2 puta osvojio Mount Everest, tako da je dobro znao svoj posao. Kad su stigli do podnožja stijene, Ung je, kao najiskusniji, popeo se na divovski ledeni zid i počeo postavljati užad kako bi ostatak tima mogao slijediti. Nakon što su to prešli, trebali su skrenuti prema vrhu oca kako bi pokušali osvojiti vrh. Ali dok je visio iznad opasne izbočine, dovršavajući zadatak, poskliznuo se i pao gotovo 3 km ravno dolje, završivši u kampu 2. Možemo samo zamisliti kako je smrt morao doživjeti. Vjerojatno je zadobio nekoliko bolnih prijeloma kostiju i pa tko zna što još. Spasilački tim kasnije uz pomoć helikoptera izvukao njegovo tijelo. Ako pređeš Lhotseovu stijenu i stigneš do trećeg kampa na Everestu, naći ćeš se na nevjerojatnoj visini od 23.625 stopa, gdje ti šanse za preživljavanje padaju na zastrašujuće nisku razinu. Tvoje sljedeće odredište nalazi se još 2400 stopa više. Ali na ovoj visini razina kisika pada na samo 8,7% u usporedbi s 21% koliko udišeš na razini mora. Ovo negostoljubivo područje poznato je kao zona smrti na Mount Everestu, gdje se ljudsko tijelo više ne može prilagoditi surovim uvjetima. Oslanja se isključivo na pohranjeni i dodatni kisik. A kad se to potroši, tijelo se brzo gasi. Ovdje rizik od plućnog i cerebralnog edema doseže najvišu razinu. Čak i s dodatnim kisikom u ovom okruženju možete izdržati dan ili 2 najviše, pa vrijeme postaje vaš najdragocjeniji resurs. Kamp 4 označava najvišu točku na Everestu prije nego što se penjači upute u završni uspon prema vrhu. Preostali dio ove izuzetno opasne rute traje od 9 do 18 sati, za prelazak 900 metara od kampa 4 do vrha, ovisno o tome koliko brzo možete savladati uspon. Osim toga, vrijeme je surovo, a vjetrovi neumoljivi. Temperature često padaju ispod -30 stupnjeva Fahrenheita, a zimi može biti još hladnije. Vjetrovi, poznati kao mlazna struja, pušu preko vrha brzinom od 80 do 160 km/h, a ponekad dosežu i preko 320 km/h, zbog čega se osjeća kao smrznuti uradan. Ovi uvjeti mogu se promijeniti u roku od nekoliko minuta, stvarajući iznenadne snježne oluje i čineći gotovo nemogućim vidjeti ili stajati. Zbog toga se najmanje 60% svih smrtnih slučajeva na Everestu događa u zoni smrti. Uz ekstremne uvjete, značajan faktor iza zapanjujućeg broja smrtnih slučajeva je taj što penjači često napuštaju kamp 4 kako bi krenuli prema vrhu već na samom rubu izdržljivosti. Mnogi od njih ne jedu kako treba zbog nedostatka mjesta za odmor, a iscrpljujući teren ih je već iscrpio. Dakle, oni pomiču svoje granice prije nego što uopće zakorače na završni uspon. Zona smrti na Everestu proteže se od kampa 4 pa sve do vrha. Dok se penjete prema gore, vaša prva stanica je balkon, koji se nalazi na 8443 metra nadmorske visine. Ova mala platforma pruža kratki predah i zadivljujući pogled na vrhove prema jugu i istoku, posebno u ranom jutarnjem svjetlu.
Dok nastavljate uspon grebenom, naići ćete na niz impresivnih kamenih stepenica koje vas prisiljavaju da skrenete prema istoku u snijeg dubok do struka. Na 28.700 stopa pronaći ćete malo područje veličine stola, prekriveno ledom i snijegom, koje označava južni vrh. Ovaj kupolasti snježni vrh često se zamijeni za pravi vrh Mount Everesta, zbog čega ga ljudi nazivaju lažnim vrhom. Kada dođete do južnog vrha, još ste oko 130 metara udaljeni od najviše točke na zemlji, ali teren koji je pred vama postaje još opasniji. S južnog vrha penjat ćete se po oštrom jugoistočnom grebenu poznatom kao Kornitz Traverse. Ovdje se nepravilno kamenje skriva ispod sloja snijega, stvarajući jedan od najizloženijih dijelova uspona. Krivi korak u lijevo mogao bi vas poslati 2400 metara niz jugozapadnu stranu, dok bi vas poskliznuće udesno bacilo 3000 metara niz Kangšengovu stranu. Također poznata kao zabranjena strana, jer je zbog izuzetno grubog terena tamo najmanje penjača. Na kraju ovog zastrašujućeg prijelaza suočit ćete se s izazovnim izbočenjem, gdje se nekada uzdizala Hillaryjev stupanj. Ovaj zloglasni kameni zid bio je visok 12 metara, ali ga je potres u Nepalu 2015. godine teško oštetio, ostavivši ga značajno oštećenim. U idealnim uvjetima za penjanje možete očekivati da će vam trebati otprilike 2 do 3 sata da se popnete od južnog vrha do Hillaryjeva stupnja, a zatim još 20 minuta da dosegnete vrh Mount Everesta. Sada zamislite da stojite na 8848 metara nadmorske visine, na najvišoj točki na zemlji, s cijelim svijetom koji se prostire ispod vas. Proveli ste više od 2 mjeseca, bezbroj iscrpljujućih dana, podnoseći ledene temperature, opasan i nepredvidiv teren, potrošili ste tisuće i tisuće dolara i iznad svega stalni strah od smrti da biste stigli ovdje. Ali u ovom trenutku ništa od toga nije važno. Napokon ste uspjeli i čini se da je svaki trud i svaka kap znoja vrijedila. Tako se sigurno osjećao 42-godišnji švicarski penjač Abdulwahid Varaish, 12. svibnja 2021. godine. Ali tada ga je pogodila stvarnost. Nije mogao ostati na ovom vrhu za koji se tako teško borio više od pola sata. Osim ekstremnih uvjeta i stalnog straha od visinske bolesti, na ovoj visini bio bi izložen UV zrakama koje se odbijaju od snijega i koje bi u svakom trenutku mogle izazvati snježno sljepilo. A izgubiti vid na 8800 metara nadmorske visine jednostavno znači smrtnu presudu. Da stvar bude gora, brutalno putovanje bilo je tek na pola puta. Silazak s Everesta bio je još smrtonosniji od uspona. Abdulwahidovi spremnici s kisikom vjerojatno su bili pri kraju, što ga je tjeralo da se što brže spusti. Sa svakom trunkom snage koju je skupio da dođe ovdje, Abdulwahid je sigurno započeo svoj silazak s vrha svijeta. Iako nije imao problema pri usponu, iscrpljujući napori na putu prema dolje počeli su uzimati svoj danak. Kako se približavao južnom vrhu, Abdulwahid je osjetio snažan umor i neutaživu glad za kisikom. Tada su njegovi suputnici radiovezom obavijestili organizacijski kamp, upozoravajući ih na njegovo pogoršano stanje. Organizacijski tim odmah je reagirao poslavši dvojicu šerpa s dodatnim kisikom i hranom. Ali kad je dvojac stigao do Abdula, on je već počeo gubiti svijest zbog akutne planinske bolesti. Unatoč njihovim očajničkim pokušajima da ga ožive, surova stvarnost zone smrti odnijela je još jednu žrtvu. Spasilačke ekipe čekale su nekoliko dana da se vrijeme razvedri prije nego što su pokušale preuzeti njegovo tijelo. Ukupno 10 stručnih šerpa uputilo se u zonu smrti i nakon 20 dana uspješno su spustili njegovo tijelo do kampa 2, odakle je helikopterom prebačeno natrag u Katmandu. Ovo je označilo najvišu točku na planini s koje su šerpe uspješno preuzele tijelo stradalog. Na kraju je ušao u povijest na Everestu, ali ne baš na način o kojem je sanjao. Abdulovi posljednji trenuci ostaju kao oštar podsjetnik da čak i ako osvojite Everest, ta smrtonosna planina vam ipak može presuditi onda kada to najmanje očekujete. Za nas je pravo pitanje, nadmašuje li slava stajanje na krovu svijeta stvarna opasnost koja vreba samo jedan korak niže? Podijelite svoja razmišljanja u odjeljku za komentare. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem videu. Ostanite hrabri i živite odvažno.